Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi Hercegovačko-neretvanske županije nastavlja svoje uobičajene aktivnosti nabavljanja besplatnih cjepiva protiv sezonske gripe. Proces cijepljenja protiv gripe započinje 9. studenog. Ministarstvo je i za ovu godinu provelo svu potrebnu proceduru i taj proces je okončan. Nabavljeno je 1560 doza cjepiva protiv sezonske gripe koje će se na području cijele naše županije, dakle, besplatno podijeliti kako je to uobičajeno svake godine. Besplatna cjepiva dijelit će se rizičnim skupinama pučanstva. Odnosi se na osobe starije od 65 godina, osobe s kroničnim oboljenjima, neovisno o dobi, ako gripa može dovesti do pogoršanja osnovne bolesti. Zavod za javno zdravstvo vršit će nadzor od provođenju aktivnosti cijepljenja. Ono što je bitno spomenuti da će cijeli nadzor oko provedbe ove aktivnosti voditi naš Zavod za javno zdravstvo, koji je ujedno zadužen i da se na vrijeme svim jedinicama lokalne samouprave, dakle domovima zdravlja, dostave predviđene doze cjepiva protiv gripe. Iz ministarstva poručuju svim domovima zdravlja da učine sve što je potrebno kako bi se sva cjepiva iskoristila, jer je prošli godina velik broj cjepiva ostao neiskorišten. Tu prije svega treba uspostaviti dobru suradnju sa našim udrugama umirovljenika, jer to je skupina koja najviše koristi cijepljenje protiv sezonske gripe, pa evo vjerujemo da će ovaj proces biti okončan na vrijeme i u skladu sa planiranim programom. Iako liječnici savjetuju cijepljene, na pitanje cijepe li se, građani su dali negativne odgovore, jer kako kažu, nemaju naviku. Ne. Zašto? Pa evo, zato što nisam navikla na to, ono, općenito ne. Ne. Nisam do sad, a ne znam, vidjet ću. Ne. Dom zdravlja Mostar dobio je oko 415 cjepiva koja su podijeljena na 41 tim obiteljske medicine, što znači da je svaka ambulanta u prosjeku dobila 10 cjepiva. Cijepiti se trebaju prvenstveno kronično ugroženi pacijenti koji imaju nekih dijagnoza popratnih koje nisu baš banalne, zatim trudnice koje bi se trebale cijepiti iz razloga što se djeca do 6 mjeseci ne smiju cijepiti, tako da bi preko posteljice prešla ta antitijela da bi štitila bebu nakon što se rodi. Zatim zdravstveni djelatnici, naravno starija populacija kod kojih je imunološki odgovor onako malo smanjen. Doktorica navodi kako je cjepivo najsigurnija zaštita protiv gripe, ali neke prevencije koje mogu savjetovati pacijentima su često pranje ruku, provjetravanje prostorija, dezinficiranje prostora u kojima borave i sl. Cijepljenje pacijenata u posljednje 2 godine postalo je učestalije. Iako pacijenti u većini slučajeva sami traže cijepljenje, ipak su liječnici oni koji trebaju procijeniti kome je cjepivo uistinu potrebno, budući da po ambulantama bude blizu 2000 pacijenata. U slučaju da osoba želi sama da se cijepi, može otići u ljekarnu, kupiti cjepivo, doći kod nas da mi pružimo uslugu cijepljenja, ali je preporučeno da kupi cjepivo netom prije cijepljenja, zato što se ono mora čuvati na temperaturi od 2 do 8 stupnjeva, isključivo u hladnjaku i ne smije se smrznuti. Dakle, bolje doslovno kupiti cjepivo i doći tu da cijepimo. Iz ministarstva kažu kako vjeruju da će ovoliki broj cjepiva biti dovoljan za ovu sezonu, ali ukoliko iz neke lokalne jedinice prijave manjak, uspostavit će se komunikacija s ostalim mjestima, a Zavod za javno zdravstvo će izvršiti raspodjelu. Podsjećamo, cijepljenje protiv gripe započinje 9. studenog.